Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Na sudu u Ateni započelo je saslušanje prve skupine uhićenih koja je sudjelovala u neredima u ponedjeljak navečer. Saslušanja bi trebala trajati do nedjelje, a pred zgradom suda okupili su se i navijači AEK-a koji su pjevali navijačke pjesme i verbalno vrijeđali uhićene. Prema pisanju grčkih medija, policija ima petoricu glavnih osumnjičenika za ubojstvo 29-godišnjeg Grka. Među njima su Hrvat, Albanac i tri Grka. Hvalospjevi gradske vlasti kako odvajanje otpada nije bilo nikada veće, čini se, ne drže vodu. Rezultati izvješća resornog ministarstva pokazuju suprotno, a šef zagrebačkih socijaldemokrata Davor Bernardić ukazao je na još dvije, kako kaže, poražavajuće stavke sve poraznije Tomaševićeve otpadne politike. Detalji u prilogu. Ljetne vrućine donijele su dodatne muke stanovnicima Jakuševca i okolnih naselja. Naime, već nekoliko dana sa zagrebačkog se brda smeća širi nesnosan smrad. Evo što je o svemu prije nekoliko dana za našu kameru rekao prvi čovjek čistoće. Nažalost, smrad zna nekad se pojaviti. To ovisi upravo o ovim okolnostima koje ste naveli, o tlaku i o sličnim stvarima i zato je prioritet imperativ da se to odlagalište napokon zatvori. Smrad se sa Jakuševca širio i danas, a njegovo zatvaranje je za šefa zagrebačkih socijaldemokrata daleka budućnost, što je po njemu jedna od najvećih prevara platforme Možemo. To je naravno još jedna od laži aktualnog gradonačelnika, kao što je jedna od laži da će se izgraditi i centar za gospodarenje otpadom na kojem se ništa ne radi. Dakle, je li Jakuševec zatvoren? Nije. Je li se radi na izgradnji centra za gospodarenje otpadom? Ne. Da li pripuzove tvrtke i dalje obavljaju posao za grad? Da, i nikad unosniji posao. I mislim da je svima jasno da kad je u pitanju gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu, da je takozvana navodna zelena politika, a u biti PR politika, doživjela svoj kolaps. A kolaps je, čini se, doživio i famozni nov način prikupljanja otpada, što potvrđuju podaci iz izvješća resornog ministarstva. Iako gradska vlast ističe kako je smeća nikad manje. Ako pogledate ove brojeve, onda vam može biti jasno da se prikupljeno staklo drastično smanjilo. Da su se smanjili drastično i prikupljeni papir i karton. Da je prikupljena plastika praktički na istoj razini kao 2020. godine. Da se količina prikupljenog metala smanjila za duplo. Da se smanjilo za duplo i prikupljeni glomazni otpad. Tekstil je ostao na istim razinama, ali ono što je posebno porazno je što se, nažalost, smanjila komponenta prikupljenog bio otpada i to skoro za pola. Stoga Bernardić zaključuje kako su tvrdnje Možemovaca o većem odvajanju jednostavno neistinite, te ističe ključnu činjenicu. A to je da je postotak odvajanja otpada u 2020. godini bio 36%, a u 2022. godini je on 24%. Dakle, riječ je o padu odvojenog prikupljenog otpada u gradu Zagrebu od skoro 40%, što je zapravo potpunan poraz navodne zelene politike, a riječ je isključivo o jednom PR i marketinškom triku, ne bi li se pokazalo da se eto nešto radi. A trikovima se, smatra Bernardić, Tomašević služi i kad se u pitanju podzemni spremnici u središtu grada, kojih je od najavljenih 150 do sada postavljeno točno 9. Ono što je bilo sporno na gradskoj skupštini prije 2 mjeseca je to što je trošak ugradnje podzemnih spremnika prebačen, umjesto da ga isporučuje isporučitelj, prebačen je na grad Zagreb, odnosno na čistoću i na zagrebačke ceste koje će, znači, zidanje te betonske oplate raditi po čak 5 puta većim cijenama nego što su tržišne. To je kazneno djelo, na to smo upozoravali i na to upozoravamo i danas. Parlamentarni izbori trebali bi se održati najkasnije u jesen iduće godine, dakle za malo više od godinu dana. Međutim, neki vjeruju da je vjerojatni termin proljeće prije izbora za Europski parlament. Bilo kako bilo, lijeve, zelene i liberalne stranke već kuju planove što će i kako će raditi kad preuzmu vlast. Sprema li ljevica ražan dok je zec još duboko u šumi? Upitali smo politologa s Hrvatskog katoličkog sveučilišta, Jakova Žižića.
Rušenje HDZ-a izgleda kao jedina stvar koju trenutno sad ljevica nudi. Objavili su te u Globusu neke svoje programe. Koliko ti programi realno izgledaju? Koliko bi oni mogli biti prihvatljivi ljudima da izaberu baš lijeve stranke da ih predstavljaju na sljedećim izborima ili da možda osvoje vlast? Pa mi zapravo treba zapravo razjasniti kad govorimo da zapravo pojmovi ljevice i desnice prevladani danas i da možemo zapravo govoriti s jedne strane, prvo to je jedan liberalni kozmopolitski blok, s jedne, s druge strane konzervativni nacionalno-komunitarni. I možemo, i SDP spada i u ovaj liberalno-kozmopolitski blok. Oni nude naravno nekakva svoja rješenja za društvene probleme. Međutim, u Hrvatskoj postoji jedan paradoks, je što nekakva rješenja za, na primjer, ekonomske probleme nisu toliko važna u političkom svrstavanju i u glasovanju ljudi na izborima. Trebate to nuditi, jel? Tako da oni to nude, ali to nije važno, jel, u Hrvatskoj za glasovanje i za stranačke identitete. Znači, oni govore tu o pitanjima oporezivanja, rada, kapitala, imovine i tako dalje i nude nekakva rješenja, ali to za sad nije ono, bar onim građanima koji izlaze na izbore, nije važno kad se oni odlučuju. Ono što, na primjer, je važno kad govorimo o tim temama na ekonomskim, mislim da su one jako važne, jer imate jednu cijelu ogromnu skupinu hrvatskih građana koji su na neki način osjećaju se i politički odbačeni, oni su dosta ravnodušni, smatraju da ne mogu zapravo ništa politički promijeniti, jeli? Da ih ti politički i ekonomski moćnici zaobilaze i oni bi se njima trebali obraćati, jeli? Tim ljudima, ali mislim da oni nemaju tu snagu, jeli? Da te zapravo liberalne, kozmopolitske opcije, naročito Možemo, pa i SDP, nemaju zapravo nekakav potencijal da se obrate tim ljudima i da te ljude, jeli, priključe sebi. Sve te stranke su uvjerene da će one, baš one, dobiti izbore i da će moći zajedno nakon parlamentarnih izbora u nekakvoj koaliciji sastaviti vladu i preuzeti vlast. Koliko je to sad moguće s obzirom da sve ankete daju ogromnu prednost HDZ-u? Pa čak i rekao bih kad se zbroje sve desne stranke, kao što ste vi rekli, nacionalne stranke, konzervativne, na jednu kupu, one imaju više od 60%. Ako se žele mijenjati, jel, nekakvi politički odnosi, nužno je doći do ove skupine hrvatskih građana, ovih gotovo 50%, koji su, kažem, politički ravnodušni, koji se osjećaju odbačeni i da su zaobiđeni i od politike i gospodarstva i da ne mogu zapravo ništa puno tu promijeniti. Tu, jel, se mora nešto napraviti. Ovako, to je zapravo samo nekakvo učvršćivanje pozicija, jel, koje vi do sada imate. Jel, neki način zadržavanje onog biračkog tijela koji već sad imate. I to se ovim programima, jel, koje nude SDP, Možemo, to oni zapravo i daju, jel, neki način. Zadržavaju onu biračko tijelo koje oni imaju. Jel, to, kažem, liberalno, kozmopolitsko, individualističko biračko tijelo. Oni ne ulaze u ovaj dio, kažem, tih ljudi koji su ravnodušni i ne izlaze, koji su otuđeni od politike. Ako ne dođete do tih ljudi, vi ne možete napraviti nikakve krupnije političke promjene. A to su na stranci ljevice i tih lijevo-liberalnih stranaka i HSS i Radnička fronta i Glas, Centar. Njima svima doslovno visi mandat u zraku. Pitanje je hoće li ga uopće osvojiti. Koliko je njima odmoglo ovo prekrajanje izbornih jedinica? Pa nije to toliko sad, ja mislim, da imalo nekakav ključni utjecaj. Naravno, kod njih je problem, ja mislim da je zapravo, da na neki način to što su SDP i Možemo izbjegli tu koaliciju, što ne idu u koaliciju, s jedne strane oni su mogli povećati svoju potencijalnu izbornu dobit u pojedinim izbornim jedinicama, a s druge strane, jel, htjeli su pokazati, ja mislim, prvenstveno Možemo htio pokazati da ne želi zapravo ići sa strankom poput SDP-a koji ima nekakav ipak status gubitnika. Znači, ove druge manje političke opcije, one će, ja mislim, pokušavati tu nešto realno ušlepati se SDP-u, pa možda čak i Možemo, ali prvenstveno SDP u nekim izbornim jedinicama gdje oni možda imaju nekakvu regionalnu koncentraciju, pa da, jeli, nekako tu stave neke svoje ljude, pa da love preferencijski mandat. To je naravno u najboljoj poziciji, ja moram reći, tih liberalnih kozmopolitskih opcija IDS. On ima svoje, jeli, stalno stabilno biračko tijelo. Ove sve druge opcije koje ste nabrojali, male opcije, isto, mislim, realno, one su, gledajući biračku snagu, marginalne, Socijaldemokrati, pa i Glas i to što ste rekli, Centar, svi će se oni doista onako u pojedinim izbornim jedinicama boriti za 1 do 2 mandata. Ali evo, stvaraju se planovi. Je li to doslovno, kako ide ona poslovica, pravi se ražanj, zec u šumi?
Pa kažem, normalno je da se smišljaju planovi, da se nude nekakva rješenja za probleme, ali oni zapravo ne shvaćaju, mislim, ne shvaćaju, oni zapravo, ključ je u tome, kao što sam rekao, da vi dođete, ako želite nešto mijenjati, ako želite povećati svoju biračku snagu, vi morate doći do ovih otuđenih građana, ovih politički ravnodušnih, možemo čak nazvati zapravo, i koji zapravo imaju jako puno, čija socijalno-ekonomska pozicija nije baš zavidna. Jel su tu moguća iznenađenja? Imali smo iznenađenje sa Živim zidom, pa smo imali prvo biti sa Laburistima 2011. godine ili sedme, pa smo onda posle toga imali Most, pa smo posle toga imali Domovinski pokret, pa smo imali na lokalnoj razini Možemo i Centar, može li i Živi zid, naravno, može li sad doći do nekakvog, ajmo to reći, poremećaja na političkoj sceni, pa da neko sedmi izleti odjedanput kao pobjednik? Biće oni koji će to pokušat, ali zapravo jako teško. Ti ljudi su sve otuđeni od politike. Sve teže je zapravo njih pridobiti, jer oni svaki put njih je lako zapravo očarati i razočarati. Samim time se sve više oni povlače i sve manje vjeruju. Općenito u Hrvatskoj jako ima malo povjerenja u politiku. Tako da jako teško, ali ja mislim da prije te ljude može privući nekakva nacionalno-komunitarna opcija nego neka liberalna i kozmopolitska. Ali uvijek će tu zapravo, ja mislim kad govorimo o tim, navodno rečeno ljevim, čak i više bi nekakvog uspjeha mogla imati Radnička fronta, ali ona nema naravno infrastrukturu ni organiziranost da bi pridobila takav veliki broj ljudi. Definitivno, posebno Možemo, a ni SDP nisu stranke koje mogu doći do tog biračkog tijela. Dakle, za to biračko tijelo koje još danas, koje je neodlučno, bi trebala biti neka stranka s pravaškim nekakvim programom. Ni ono nužno neodlučno, nego ja mislim da ono zapravo ravnodušno, razočarano, osjeća se odbačeno, napušteno i tako dalje, ali mislim da ih prvenstveno možete privući sa nekakvim idejama zajednice, komunitarnim idejama, idejama uzajamnosti, solidarnosti, zajedničkog nekakvog života, toga da zapravo se država treba brinuti za njih, da nekako da su ljudi uzajamni. Mislim da je to nego zapravo s nekakvom individualističkom pričom, rodnim pravima i tako dalje, ovo što će zapravo sve nuditi te liberalne kozmopolitske sa nekakvim migracijama, otvaranjem i tako dalje. Više ih možete zapravo s tom konzervativnom i nacionalno-komunitarnom pričom privući i tu ćemo vidjeti tko će pokušati uskočiti. Definitivno se slažem s vama, bit će pokušaja neke nove opcije, ali sad će biti jako teže u odnosu na one te prethodne uspješne opcije, jer su one na neki način podbacile. San ili java? Izgleda da bi i banke uskoro mogle malo manje zarađivati, možda. No sudeći prema talijanskoj premijerki Giorgi Meloni, trebale bi. Naime, nakon što je ta zemlja najavila uvođenje dodatnog jednokratnog poreza na dobit banaka, naše ministarstvo financija potvrdilo je da analizira tu situaciju te da također razmatra niz mjera iz područja porezne politike. Ono što bi se moglo dogoditi s obzirom da je iduća godina super izborna, da ipak Plenkovićeva vlada malo stisne i banke te im smanji dobit i to kroz veći porez, a što znači i više novca u državnom proračunu. Slijede financijske prognoze naših građana, odnosno Glas Zagrepčana. Slijedi super izborna iduća godina. Mislite li da će možda i naša vlada malo stisnuti banke da se dodvori građanima ili? Ja mislim da bi trebalo. Zato što iz jednog razloga sve su to strane banke, sav taj kapital koji se zaradi ode van. Jedina hrvatska banka je, čini mi se, Poštanska banka. Ne znam, možda još i Croatia banka. Nama je normalno da u sve ove krize koje su se dogodile, da jedine institucije koje eksponencijalno profitiraju su banke. I to uvijek. Pa u principu da. Bilo kakva da je kriza, banka uvijek profitira. Koliko je taj bankarski lobby zapravo jak je? Da li je on zapravo i jači i od samih premijera i predsjednika vlade? Pa ne znam šta može premijer, ne znam, mogu možda donijeti nekakav zakon, ali dok se svi slože, dok ono prođu godine. I bi trebalo stisnuti te banke malo jače? Mislim da bi trebalo stisnuti te banke malo jače. Italija je pokrenula jednu inicijativu i najavila je uvođenje dodatnog poreza na dobit banaka. I hrvatska vlada nešto o tome razmišlja, što mislite, hoće biti toga nešto ili neće, hoće li Plenković stisnuti banke, neće? Kaj sad? Sve ovisi. Nemam pojma. Dogoditi. Jer sljedeće godine su izbori. Da. E sad ono, da Plenki, pa da dobije, da. Mislim, ne bi te krivo shvatiti, ono sad kebom buda lesala, ne bom buda lesala, nek tak velim. Mi mali ne vremo tu niš. A vama normalno da usred COVID krize, inflacije, rata u Ukrajini, svega da jedine institucije koje profitiraju eksponencijalno su banke? Pa nije normalno, to je mislim,
prestravično, ne. Kaj radi, mislim, kaj im čovjek, kaj da im dela. Kako je taj bankarski lobby zapravo, je li oni jači i od vlade na neki način u simboličnom smislu? A ili su to negdje? To su oni rekli, ali izgleda da to neće biti ništa od toga. Je to ono, samo obećanje? Da. Ono što je signifikantno je da je došao jedan zanimljiv odgovor iz Ministarstva financija gdje govore da bi se moglo doći do toga, a zašto vam to govorim? Zato što je iduća godina izborna. Pa što mislite, hoće možda malo Plenković stisnut banke zbog izbora? A može biti svašta sada, ali dobro. Treba malo jače stisnuti? Treba, da. Moram na tramvaj. Banke uvijek profitiraju, banke je normalno da i profitiraju jer je protok novca veći. Pošto je veća inflacija, tako je, što veća kriza, banke više ne bi... Jel mislite da ljudi normalni, pod navodnici normalni ciste, razumiju tu logiku banaka, da što je kriza veća, njima je zapravo na neki način veća dobit? Ma ljudi, nekuše ljudi, ljudi su najviše zato da preživljavaju u ovim vremenima, onda on samo da riješi svoje probleme, ne pita za novce. U nastavku vas vodimo u Samobor, Veliku Goricu te Sveti Ivan Zelinu. Doznajte novosti iz tih gradova. U gradu Samoboru zaprimljeno je ukupno 337 prijava štete uzrokovane nevremenom 19. srpnja. Gradsko povjerenstvo za procjenu šteta od prirodnih nepogoda procjenjuje štetu putem prispjelih zahtjeva i fotografija, kao i obilaskom terena, te procjene unosi u registar šteta. Rok za podnošenje konačnog izvješća je 15. rujna, do kada će se procijeniti i u registar šteta unijeti svi zaprimljeni zahtjevi koji imaju osnovu. Na primjer, za štete na poljoprivredi obvezan je OPG ili drugi pravni status. Kada se podnese konačno izvješće u registar šteta, očekuje se najavljena financijska pomoć od vlade i Zagrebačke županije. Grad Velika Gorica objavio je javni natječaj za dodjelu financijske potpore udrugama za provedbu programa i projekata iz područja poljoprivrede, lovstva i zaštite životinja u 2023. godini. Rok za podnošenje prijedloga programa i projekata je 15. rujna. Na natječaj se mogu prijaviti udruge i druge organizacije civilnog društva koje obavljaju djelatnosti iz područja poljoprivrede, lovstva i zaštite životinja. Za financiranje programa, odnosno projekata u okviru ovog natječaja, raspoloživ je iznos od 50.000 eura. Najmanji iznos koji se može prijaviti i ugovoriti za pojedini program i projekt je 300 eura, a najveći 13.000 eura. U svrhu promidžbeno-turističkih aktivnosti grad Sveti Ivan Zelina proglasio je 15. kolovoza sajamskim danom na području grada. Tako će prigodna prodaja na štandovima, klupama i slično kao sastavni dio sajamskih događanja toga dana moći započeti u 9 sati i završiti do ponoći, naglasili su iz gradske uprave. Zvijezde padalice, svirci, proletuše, krijesnice i feralići. Razni su nazivi za meteore koje narednih dana možete vidjeti na nebu, pogotovo ako živite izvan velikih gradova gdje je izraženje svjetlosno onečišćenje. U noći sa subote na nedjelju očekuje nas poprilično vidljivi meteorski roj Perzeida, poznatih kao suze Svetog Lovre, jer kako tvrde astronomi, ovogodišnji uvjeti za promatranje bit će izvanredni s obzirom na dobru vremensku prognozu, ali zbog činjenice što mjesec skoro uopće neće ometati vidljivost te nebeske pojave. Ako ovih dana pogledate prema nebu, umjesto da tipkate na mobitel ili gledate televizor, možda i primijetite jedan zanimljiv astronomski događaj popularne suze Svetog Lovre. Opet su nam popularni ovi Perzeidi, odnosno meteori, ili kako se znaju nazivati suze Svetog Lovre. Ove godine je zapravo povoljnije nego inače, zato što padaju baš na vikend, a između ostaloga nema mjeseca koji će smetati sa svojom svjetlošću, tako da čim se malo maknemo od grada i od svjetlosnog onečišćenja, možemo vidjeti hrpetinu meteora. Za vrijeme maksimuma, otprilike ih je 60 meteora na sat, s time ove godine će ih vjerojatno biti nešto više. Realno, kad smo vani, možemo očekivati jedan meteor svakih 2 minute otprilike. Suze Svetog Lovre narednih će dana biti najvidljivije i za 11 sati navečer. Jer tada se Zemlja okreće zapravo u smjeru u kojem se giba oko Sunca, pa onda meteori frontalno udaraju na to naše područje i sve više će ih biti prije jutra, znači u sitnim jutarnjim satima.
Ono što je zanimljivo je da svi astronomi ovih dana ističu kako će vremenske prilike biti dobre za gledanje, pa čak se mogu vidjeti i izblještavilom osvjetljenog grada Zagreba. Uvjeti su povoljni zato što za vrijeme maksimuma nam neće smetati svjetlost mjeseca, a između ostaloga maksimum pada za vikend baš, tako da će puno ljudi biti slobodno, oni koji nisu na godišnjem isto tako, pa mogu izaći negdje izvan grada, negdje u mrak i uživati u hrpetini meteora cijele noći. Naš sugovornik malo prije rekao u stilu, e kad se maknemo iz grada i reklame i blještavilo, odnosno svjetlosno onečišćenje, otežava gledanje astronomskih pojava, svih pa i ovih, tako je uvijek najbolje gledati na sljedećim lokacijama diljem Hrvatske. Što se tiče svjetlosnog onečišćenja, odnosno promatranja noćnog neba, najbolja situacija je u Lici, tamo je najtamnije, a između ostalog naravno i udaljeni otoci, recimo Lastovo je jako povoljno i što je manje svjetlosnog onečišćenja, to je definitivno bolje. Za opažanje meteora, odnosno suza Svetog Lovra, nije potrebna nikakva posebna oprema, teleskopi, dvogledi i slično. Meteori se pojavljuju bilo kuda na nebu, dakle gledaju se isključivo golim okom, jer kad gledamo dalekozorom ili teleskopom, onda vidimo samo mali, mali, uski dio neba, a oni se javljaju, dakle, izviru iz zvijezđa Perzeja, tamo im je radijant, ali najdulji tragovi se gledaju baš zapravo udaljeni od toga zvijezđa i pojavljuju se bilo gdje na nebu. Ne mogu se pojaviti nekome iza leđa, vrlo često se i to događa, pa onda treba najbolje zapravo leći se negdje i imati pogled ovoga gore prema zenitu i tada ćemo ih vidjeti najviše. I ostala nam je još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će i dalje biti sunčano. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka oko 27 Celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom večernjih sati i u noći. Uz stabilne atmosferske uvjete nad područjem cijele zemlje, biometeorološke prilike će posvuda biti povoljne. Sunčano vrijeme i ugodne temperature doprinijeti će dobroj koncentraciji i dobrom općem raspoloženju. Pogledajmo još i prognozu za subotu. U Zagrebu sunčano uz većinom slab vjetar, najniža temperatura od 13 do 15, najviša dnevna od 27 do 29 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji sunčano, ponegdje uz malo na oblaku, vjetar slab, u gorju i umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu slaba do umjerena bura, ponegdje s jakim udarima. A od sredine dana sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najniža temperatura od 10 do 15, na Jadranu od 18 do 22 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna na kopnu od 25 do 29, na moru uglavnom između 28 i 31 Celzijevog stupnja. Uz sunčano vrijeme i tek ponegdje malu na oblaku, biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će povoljne. Stabilni atmosferski uvjeti podržavat će dobro raspoloženje meteoropata i neće imati negativnih utjecaja na zdravstveno stanje kroničnih bolesnika. Dnevne temperature i u najtoplijem dijelu dana neće biti previsoke. No indeks UV zračenja bit će visok, a u gorju i područjima uz Jadran vrlo visok, pa se u slučaju duljeg boravka na otvorenom potrebno adekvatno zaštititi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta. Stoga ostanite dalje uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana te podjednako ugodan predstojeći vikend. Doviđenja.